a igrama iz stare Crne Gore folklorni ansambl Crna Gora završio je svoje debitantsko putešestvije kroz velelepnu Rusiju, tačnije njenu državu Baškortostan, u kojoj se ove godine održala velika olimpijada folklora na kojoj je nastupilo oko 150 nacionalnosti iz cijelog svijeta, predstavljajući svoje najljepše boje kroz kolorit svojih narodnih nošnji i narodne igre i pjesme. Zvanično učestvovali su ansambli iz 37 zemalja svijeta, izvedeno je preko 500 performansa uz televizijsko gledalište od preko 3 miliona, oko čak 100.000 posjetilaca koje su uživo pratili samu olimpijadu. Naša delegacija dočeka inovacijama, nećemo biti skromni pa reći da su mnogi zasjenili svojim nastupima. Gledamo kako je bilo ovih zadnjih dana folklorijadi, kratak dio nastupa folklornog ansambla Crna Gora. Čućemo uskoro njihovu poruku pred povratak u Crnu Goru kada bi trebalo i da stignu već danas u večernjim satima. Bravo, Crnogorija! Pozdrav gledalcima jutarnjeg programa nacionalnog javnog servisa. Javljamo se i Ruske federacije sa završetka najveće smotre folklora na svijetu olimpijade folklora. Upravo ovih trenutaka naš ansambl je završio svoj zadnji nastup igrama iz stare Crne Gore. O svim utiscima i svemu onome što se ovdje dešavalo teško je nekoliko riječi reći, ali nadam se da će u vašem studiju moći prenijeti sve utiske i sve ono što se dešavalo ovih 10 dana u velikoj Ruskoj federaciji na velikoj smotri svjetske kulturne baštine. A sada jedno malo, pored ovog programa što ste vidjeli na početku, jedno malo iznenađenje za sve vas. Hvala folklornom ansamblu Crna Gora što su bili prava lična karta svoje zemlje u Rusiji. Družit ćemo se sigurno kada se ekipa odmori, vrati večeras, pa će nam dočarati ovdje na licu mjesta sve ono što su doživjeli na olimpijadi folklora i hvala za ove kadrove, naravno, i iznenađenje.